Nauči ostati smiren. Šta god da se oko tebe dešava, to je jedno od najvećih životnih umijeća. Ostani smiren kad se planovi raspadnu, kad drugi likuju, kad osjetiš nepravdu. Ostani smiren kad te hvale i kad te ruše, jer ti znaš da si iznad toga. Ne moraš prihvatiti svaku riječ ni svaku uvredu. Pusti da prođe, kao što i vjetar prođe. Svaka povreda te nauči snazi. Svaki ožiljak te podsjeti koliko vrijediš. Jer pravi mir nije odsustvo buke, nego snaga da u tišini ostaneš svoj.